Prva globalna vijest što se tiče ekonomije i globalnog gospodarstva, naravno i trgovine energentima, svakako je povijesna cijena nafte, odnosno barela nafte, ako se to uopće može tako nazvati. Dakle, prvi put u povijesti barel nafte bio je ispod $0. Što znači ako ste kupovali barel, recimo u spremištima ili u bačvama, dakle, plaćali ste te spremnike, a sve ono unutra što ste imali kao sadržaj dobivali ste gratis. Sve to govori o velikoj globalnoj recesiji, ne koja dolazi, nego već koja je došla, zahvatila i globalno gospodarstvo, naravno i hrvatsko gospodarstvo. Što to znači za obnovljive izvore energije? Pitamo u studiju Maju Pokrovac, dakle, ispred gospodarskog udruženja obnovljivih izvora energije, svih onih koji se bave sa ovim obnovljivim izvorima energije. Dobrodošli. Evo, dobar dan, hvala na pozivu. Dakle, kako komentirate ove cijene nafte, ako se mogu nazvati cijene? Nafta je otišla u bescjenje, dobivamo informacije da na svjetskim morima onako plutaju tankeri s naftom, čekaju smirivanje tih tržišta. Je li riječ o špekulativnim cijenama nafte i barela nafte ili nešto što je realno u ovom trenutku? Dakle, skočile su cijene skladištenja nafte, nema se gdje skladištiti nafta, a očito i zbog manjka potražnje na tržištu nafta više kao fosilno gorivo nije vrijedno. Da, to je vijest dana ili od jučer jako puno se o tome komunicira. Mi s aspekta, znači 80% projekata obnovljivih u Hrvatskoj kontinuirano pratimo zbivanja na tržištu. Ima jako puno i analiza iz različitih izvora. Ono što je ključno ako govorimo u odnosu na fosilna goriva, u odnosu na obnovljive izvore energije, i obnovljivi izvor ili kompletno potražnja za pojedinim resursima se umanjila. Tako ako pogledate, potražnja za električnom energijom također bilježi pad koji nije bio od Drugog svjetskog rata. Ono što je ključno za obnovljive izvore energije je da bez obzira da li se desila globalna kriza ili ne, ta energetska tranzicija koja je započela, niti će je kriza ubrzati ili zaustaviti. Mislim da je to ključno. Ono u početku što ste mogli vidjeti kroz različite analize, dosta se špekuliralo koji će izvor energije biti u povoljnijoj ili lošijoj poziciji. Ono što možete sad primijetiti unazad nekoliko tjedana, jako je veliki val, da li ako govorimo na primjer o Vijeću Europe, znači čelnici na razine Europe, ako govorimo o ministrima inicijative pojedinih zemalja, na primjer francuski predstavnik u parlamentu, iniciraju jako puno mjesta da se ta zelena tranzicija odradi puno jače. Vidite također i na razini recimo segmenata kako se sa koronom puno bolje oporaviti. Rješenje koje se nudi je upravo su obnovljivi izvori energije i čak ako pogledate ispred... Ali dobro, kako će oni biti izlaz ako ulazimo u recesiju, ako ulazimo u globalnu krizu, ako su potrebni dodatni krediti za pokretanje bilo kojeg gospodarstva, hrvatskoga ili svjetskoga gospodarstva, a za to vam trebaju energenti, trebaju vam energija. Iako na tržištu cijena nafte nikad nije bila povoljnija. Ako na tržištu fosilna goriva nikad nisu bila povoljnija, zašto bi se neka država orijentirala i okretala obnovljivim izvorima energije koji su puno skuplji? Pa dakle, u puno kraćem roku, za puno manje novaca možete pokrenuti gospodarstvo sa fosilnim gorivima. To je kratkoročno gledanje koje možete gledati iz pojedinih nekakvih sebičnih interesnih grupa, da. Ali sada više na razini Europe, dakle na razini i Europskog vijeća i zemalja u Europi, apsolutno se svi orijentiraju na domaću proizvodnju i žele obnovljivi izvor. Čak i kad govorite o financijskom segmentu, znači taj plan oporavka ide u segmentu da se odradi jača tranzicija. Ako pogledate, na primjer, sljedeće financijsko razdoblje od 21. do 27. na razini fondova Europske unije. Vi sada 37 milijardi eura čeka. Vi sada imate analizu, na primjer... Za zelenu energiju. Da, a znate, da li znate koliko smo potrošili od 2014. do 2020. Za segment iz europskih fondova na razini... Odnosno, koliko smo povukli? Koliko smo na razini cijele Europe. 9,7% vam je otišlo iz tog cijelog paketa za čistu energiju. I zato vam sada dolazi jedan ogroman bum. Ovo su viđenja kratkoročna. Niti će ova kriza za naftnu industriju biti stalna. Ona je privremena. To će se sve vratiti
vratiti u nekakve tokove. Ali ono što se zasigurno neće vratiti je segment tog zelenog obnovljivog. On je sad jako prisutan, čak i u segmentu zdravstvenih institucija koje upozoravaju, ako hoćete sutra, evo jedan datum Međunarodni dan planete. Šta je sve zajedničko cijeloj toj globalnoj krizi? To je planeta, jedna je koju imamo. Čak ako hoćete u taj segment. Ovo što se dešava sa naftom, to je privremeno, to će se naravno riješiti, ali ono što ako pogledate neke druge brojke, ako možete uspoređivati, na primjer od 10. ožujka do 10. travnja, ako pogledate, za 1/3 vam je pala proizvodnja ugljena iz proizvodnja električne energije iz ugljena. Znači, imate to razdoblje ako se uspoređuje sa prošlom godinom. Istom tom vremenu imate rast, na primjer, znači 46% proizvodnje u cijelom svijetu su vam obnovljivi izvor energije. Znači, u onom tom razdoblju, ako gledate malo onda detaljnije, vidjet ćete u razdoblju kada pojedini fosilni energenti padaju, obnovljivi izvori drže, čak u nekom segmentu u odnosu, na primjer, prošlu godinu rastu za 8%. Tako da, ono što je ključno za Hrvatsku, a i za sve druge zemlje, orijentirati se na domaće resurse. Upravo zato što se govori o uvozu i izvozu. Vi sad imate nemogućnost da pojedini projekti, pojedina oprema logistički ne mogu upravo zbog toga što ovisimo o uvozu. Hrvatska si ne može dozvoliti, to radimo i u poljoprivredi smo radili, da 60% smo uvozili hranu, isto toliko i energiju. Ono što sada treba biti komunikacija ove vlade i onih koji je kreirao javne politike, ići u snažan segment obnove domaće proizvodnje i poljoprivrede i energije. Dobro, sve bogate zemlje to država imaju. Novca, odnosno dovoljno sredstava da financira i potiče te subvencije za građane poljoprivrednike koji se žele preorijentirati na obnovljive izvore energije? Ono što sada je, znači imali smo FIDIN poticani sustav, on završava, ulazimo u sustav koji je premijski, koji imaju druge evropske zemlje, koji upravo radi tu tranziciju ka tome da obnovljivi izvor bude na tržišnim osnovama. Ono što sada vidite, sve ove mjere gospodarske, financijske koje dolaze iz Europe idu upravo na taj segment da i mikro, mali poduzetnici imaju mogućnost proizvoditi električnu energiju na mjestu gdje proizvode nešto. To je sljedeća niša u kojem ja vidim, znači Hrvatska koja je do sada pokazala da je ambiciozna, ova vlada je pokazala s ambicioznim ciljem od 36,4% ukupno i na razini Europe se svrstala među predvodnike. Vjerujem da će i sljedeća vlada nastaviti snažnije i strateški pozicionirati domaću proizvodnju i u poljoprivredi i u domaćoj energiji. Na taj način ti možeš upravljati i cijenom i portfeljom, omogućiti da... Može li biti optimalno ulaganje u fotonapon, dakle privatni fotonapon, govorimo čak sad izdvajamo i pravna dakle zgrade koje idu u javni i državni sektor, dakle govorimo o fizičkim osobama, dakle privatnim osobama. Može li u dogledno vrijeme taj privatni fotonapon biti isplativiji, dakle za građanina pojedinačno Hrvatske, nego da se bazira i dalje orijentira pa čak i na plin i na druga fosilna goriva? Ovo što kažete je ključno, da bi obnovljivi uistinu imali svoju širu paletu djelovanja i da se standard i gospodarstva, i industrije, građana poveća, da svi imaju taj izvor energije. Ono što za sada imamo mjere fonda, ja bih osobno puno više uložila sredstva, znači kombinirala bi sredstva iz Europske unije, sredstva fonda, možda čak uključiti i HEP u tom segmentu, da se napravi jednokratan poticaj, da se omogući mikro i malim poduzetnicima, OPG-ovima, znači turističkim iznajmljivačima. Vlasnicima zgrada zastabljenih. Apsolutno, da. Mi idemo čak i do nekih ideja koje su još uvijek možda prerevolucionarne za Hrvatsku. Imate jako puno građana koji imaju svoje vikendice u mjestima gdje je sunčanost puno jača. Povezati obračunska mjesta nekoga koji u zgradi, koji nema mogućnost solara, ako u slučaju, na primjer, ima vikendicu. Tako da rješenja su na nama. Ako se pokazuje da obnovljivi jesu budućnost, bez obzira na ova zbivanja sa fosilnom industrijom, fosilna industrija može snažan segment odraditi u geotermalnoj energiji, tako da mjesta i posla i biznis modelima za svakoga, jedna je planeta. Ako idemo i čak i taj segment, sutra je dan planete, pokušajmo onda iz ove krize nešto naučiti. 26.4. je dan obnovljivih izvora u svijetu. Ajmo se strateški pobrinuti da one resurse koje Hrvatska ima, ajmo graditi na njima, razvijati da tu energiju ima svatko i da ima uštedu iz te energije.
i podići će se i konkurentnost gospodarstva, podići će se udio obnovljivih izvora, ajmo raditi održive modele u Hrvatskoj. Da, Kinezi ipak ovo vrijeme koriste za špekulativne, što bi rekli, radnje. Dakle, s obzirom da su pale cijene fosilnih goriva i nafte, Kinezi navodno masovno otkupljuju ove sad momentalne zalihe, nekako ih spremaju sada dok su ove povoljne cijene fosilnih goriva kako bi svoju industriju danas sutra mogli što brže podići. I dakle, ako govorimo o vodećim velesilama, gospodarskim, ekonomskim članicama G7 skupine, one bez obzira što deklarativno govore na samitima Ujedinjenih naroda, uzmemo samo Australiju koja je doživjela ove brojne katastrofalne požare zadnjih godina dana, a i dalje predvode onu skupinu zemalja koji najviše troše fosilnih goriva, pa u krajnjoj liniji čak i ulažu u otvaranje novih rudnika. To je sve što ja vidim kratkoročno. Ja mislim, bez obzira da sam Hrvatska, recimo, i da smo u tome zajedno i sada promišljamo kako uopće ne bi gledala šta rade veliki, zato što je Hrvatska ovoliko mala pokazala da se može jako dobro nositi sa ovom pandemijom i koronom i biti primjer od zemalja kako se s time suočila. Na takav način bi se usudila graditi svoju priču, zato što Hrvatska ima dovoljno svojih domaćih resursa i na tome treba graditi. Što veliki dečki rade, oni će uvijek to raditi, pokušavati globalno igrati utakmicu. Ja sam za utakmicu koju igra Hrvatska u kojoj pobjeđuje u svojoj regiji, pobjeđuje u Europi. To je jedno područje u kojem imamo dovoljno prostora za odigrati, razigrati obnovljive, znanje koje naši ljudi zadnjih 15 godina imaju, rade po cijelom svijetu. Ajmo iz onog što imamo, ono use nas i poda se graditi svoj razvoj, graditi zajedništvo sa industrijom. U Europi danas direktno industrije, te velike tvrtke i kompanije od Apple-a, Microsofta direktno ugovaraju svoju struju, predvidivu cijenu u sljedećih 20 godina sa obnovljivim izvorima energije. Hrvatska mora raditi sinergiju i sa industrijom. Dobro, ali vratimo se sad recimo na Zagreb, jedno mikro područje, mikroregija, specifična zbog ovog nesretnog potresa. Sutra će biti, čini mi se, mjesec dana da se dogodio i da je taj razorni potres pogodio Zagreb i zagrebačku regiju. A mi se i dalje, sad kada govorimo o obnovi, vraćamo na ono pitanje hoćemo li atmosferske, kondenzatorske bojlere koristiti. Niko ne spominje eventualno neke alternativne, odnosno obnovljive izvore energije, bilo solare ili nešto drugo. Dakle, bez obzira koliko Hrvatska se zalagala za razvoj i naslanjanje na ove obnovljive izvore energije, konkretno evo, u ovom slučaju gdje možemo povući i sredstva i novac iz Svjetske banke za obnovu centra Zagreba, nitko ni u primisli ne govori o tome da bi se možda sa solarima danas Zagrebčani koji će sutra živjeti u centru, u obnovljenim stanovima, dakle grijali ili hladili na solar. Toplinski sustav je da, evo prošli tjedan sam sa našim i kolegama s fakulteta upravo razmišljamo o tome koliko biti proaktivan u nuđenju rješenja i ovo je bilo jedno od pitanja gdje smo počeli raditi određeno baš nekakvo stajalište. Često je država sama, ja bih rekla, ako mi nismo s druge strane, svi ostali dionici, da li se radi o nevladinom sektoru ili gospodarstvu, nismo dovoljno aktivni da sukreiramo i budemo suodgovorni za nacionalne ciljeve, onda se neće dešavati ni onaj odgovor s druge strane. Ja uvijek pozivam na tu proaktivnost onih institucija koje su ozbiljne, one koje ne gledaju samo svoju nišu, nego uistinu gledaju da u svim tim projektima mora biti javnog interesa. Grad Zagreb je primjer za to, tako da ja se nadam da će i one inicijative koje će ispred nas upravo u tom segmentu omogućiti i da Zagreb ima svoje održivije modele. Ovaj primjer recimo s vikendicama je jedan od, jer svi oni koji žive u velikim zgradama nemaju mogućnost imati takve površine. Tako da budimo mudri, pokušajmo svoje rješenja donositi i započeti što prije dok nije prekasno. Ovo je povijesna prilika, biti povijesna neprilika za puno drugih prilika gdje nismo gledali dovoljno sebe i one kapacitete i resurse koje mi možemo. Ekološka proizvodnja hrane, domaća proizvodnja hrane, naslanjanje, odnosno ulaganje i korištenje obnovljivih izvora energije, nekako se to čini kao znanstvena fantastika, barem iz ove perspektive kad gledamo korona kriza, pad BDP-a, rast javnog duga, pitanje jesmo li tek na početku ove krize koje ne znamo kako će završiti. Dakle, sve to kada empirijski, razumski gledate, čini se ipak nešto što nije toliko održivo, barem na kratke staze,
Ali zapravo za 10 godina može se pokazati posve drugo. Zanimljivo, jučer smo imali reportažu u našoj emisiji. Finska 2035. godine želi postati zemlja koja je vezana za karbonsku industriju. Da, apsolutno. Ovo što zadnje, evo što sam danas gledala, svi jako snažno idu u taj segment. Solar Europe, znači koji uključuje sve, ne znam, evropska udruženja koji se bave sunčevom energijom, idu sada sa novim inicijativama da budemo 100% obnovljivi do 2050. Ide se čak na razini Europe da proizvodnja električne energije iz obnovljivih izvora energije bude dio strateške industrije na razini Europe. Ovo je teško stanje za veliki broj malih i srednjih poduzetnika, svi oni koji sada ne mogu raditi. Mislim da nam je dobra pouka da se takve stvari ne ponavljaju, da gradimo konkurentnost svojih firmi, svoje industrije, svojih kapaciteta. Naravno da Finska iskoristila ovu situaciju da promišlja snažno. CO2 emisije, to je nešto što nećemo moći zaustaviti. Ali Finci su i među onima koji su najviše trošili fosilnih goriva, a sad žele trošiti... Brzo se šiftaju, brzo rade promjene. Ono što često možemo čuti, Hrvatska može biti takva upravo gazela, ali dovoljno mala da može puno brže raditi promjene. Ono što sada vidite, državne institucije, ko surađuje s njima, primijetit će da su puno učinkovitije, puno efikasnije. Problem je zbližio. Uvijek ste imali nekakvu odvojenost između realnog i privatnog sektora i onih koji rade u ministarstvima. Ova situacija ih je na neki način povezala. Neke stvari se puno brže dešavaju. Sve ovo što smo do sada razgovarali, uvijek se vraćamo na početak, možda to treba ili ne treba biti. Opet je ključ, čeka se potez korak države, čekaju se subvencije države, čeka se naravno i suport, pa čak i stav, hoće li on biti proaktivan ili pasivan. INE, koja je naša, bez obzira na sve, ipak vodeća energetska tvrtka i na temelju njenih planova, projekata, pa i što se tiče ulaganja u izdvajanje novca za obnovljive izvore energije, bilo da ih otkupljuje ili ulaže u njih, ipak oni daju taj tempo kako ćemo se i u kom smjeru razvijati. Mislim da taj tempo, ako gledate... Što sam htio reći? Ovisimo o državi, ovisimo o državnoj tvrtki. Stoji možda za neke segmente energetike, za obnovljive ne, jer zadnjih 15 godina isključivo svih 800 megavata koje je izgrađeno u Hrvatskoj izgradio privatni sektor. Tako da ne bih se ne oslanjala na... Što smo zadnje na Krku radili? Zadnjih 15 godina, znači svi megavati, imamo HEP od prošle godine koji je krenuo kao državna firma u obnovljive izvore energije. Ne bi podcijenila privatni sektor i poduzetništvo, ono je jako i snažno. Silni milijuni, na stotine milijuna eura čekaju upravo zadnjih nekoliko godina da Hrvatska otvori sljedeći investicijski ciklus. Za te investicije zadužiti izvan granica Hrvatske ili u Hrvatskoj? Što se tiče obnovljivih izvora energije, vi već imate spremni kapital. Naravno da će sada financijska scena drugačije sigurno funkcionirati, ali ona neće biti vječna. Mene zanimaju, ja ne brinem za velike investicije, jer je vlada najavila otvaranje tog premijskog modela i ono će se desiti ove godine. Ono što želimo da ta energija bude dostupna mikro malim poduzetnicima, omogućiti jednokratno poticanje za turističke iznajmljivače, za poljoprivredna gospodarstva, za svih onih 90% malih i srednjih poduzetnika koji imamo u Hrvatskoj, omogućimo im na mjestu gdje nešto proizvodimo i svoje izvore energije. To se može. Imaćete ogromna sredstva koje će ići iz Europe na tom segmentu. Imali smo sada temu javni prijevoz, privatni autobusni prijevoznici, oni muku muče sa voznim parkom koji je već sad prestar u odnosu na Europsku uniju. Dakle, prijevozničke tvrtke i tvrtke u Europi s kojima ćemo se morati natjecati, čak i za linije u Hrvatskoj, ulažu u novu tehnologiju, u nove autobuse koji idu na električni pogon, a mi još muku mučimo hoćemo li uzeti i koristiti autobus od 15-20 godina koji ide na dizel. Dakle, bez obzira na sve ovo skupa, objektivno kasnimo. Netko je u lajni 1, ako ćemo reći govoriti u atletičarskom smislu, ispred nas na 100 metara, 50 metara je otišao. Ali isto imate nekad vas neko iznenadi pa istrči iz zadnjeg mjesta pa bude prvi. Ja apsolutno
Nacionalni park Plitvice koji kupi 3 broda na struju i mi mislimo da smo riješili s tim sve probleme. Znam. Nemojte gledati, samo gledamo negativne prijatelje, ja volim gledati Ali pozitivne. pozitivan primjer je Nacionalni park Plitvice. Znam, ali ono što želim reći, sljedeća vlada koja želi dobiti izbore, apsolutno se mora orijentirati na neki održivi segment, jer sada se previše toga uzburkalo. Poljoprivreda, mi smo često prije 4 godine opominjali kad smo krenuli s ovom inicijativom udružiti gospodarstvo koje je htjelo ukazati ajmo raditi projekte na našoj energiji. Ali ulagali smo u bioenergiju, ljudi koji su ulagali u poljoprivredne površine koje su sadile kulture za bioenergiju, mnogi su završili u stečaju, propali. Na kraju su ispala da Hrvatska je zemlja u tranziciji, mi još uvijek moramo graditi put ka razvijenom. Ali koliko će ta tranzicija trajati? Ja mislim da ona sve kraća i kraća. Sve kraća i vas za ministra. Vi se morate kandidirati. Vidim da. Hvala, ne bi. Ali hoću reći, mediji su ključni u tome, dajte puno više dobrih priča šta znači obnovljivi izvor za svakoga u tom prostoru. Otvorite da industrija naša može biti konkurentnija upravo koristeći obnovljivi izvor energije. Apsolutno vas razumijem, ja sam rođena u Zagrebu i živim sve to, ali želim reći u primjerima koje gledam u Europi, gledam i kod nas, mi to apsolutno možemo. Potrebna je mudra vlada, ja vjerujem ova koja je do sada napravila i ovu priču zaštite protiv korone, svaka sljedeća ima puno višu ljestvicu djelovanja. Oni su puno otvoreniji. Građani, nevladin sektor, mediji su im puno više za vratom, kako bi se reklo, i ne mogu više ne donositi odluke koje nisu održive, koje nisu uključive. Više, mislim, pojedinačni interes ili pojedinačni sektori koje želimo razvijati neće imati. Je li sad u ovom trenutku idemo li prema tome da ta kritična masa javnosti, ali prije svega stručne, pustite sad ovu javnost koja možda to ne mora razumjeti, ali stručna javnost, jesmo li došli do te prelomnice da smo prelomili i rekli zelena industrija, to je naša opcija, obnovljivi izvori energije, to je naša opcija, jeste. To sad u ovom trenutku košta, možda ne možemo to isfinancirati u kratkom roku, ali imamo fondove, imamo ovih nesretnih 37 milijardi eura koje gledamo, a nikako doći do njih. Sa svih razina, svjetske, lokalne, imate sigurno u medijima, pratite ljudi koji su do dugi niz godina bili u nekom fosilnom segmentu, da sada ne imenujem, koji sad snažno upravo govore jedini izlaz za Hrvatsku je domaća poljoprivreda, domaća energija. Hrvatska još uz to ima i vodu. Pa di ćeš boljeg bogatstva? Ta 3 aspekta imati razvijeno, imaš domaće kapacitete za to. Evo, tu ćemo stati. Može. Za sada. Gospođo Pokrovac, vidimo se ponovno na ovu temu, a bit će Može, za mjesec dana. Hvala lijepo. Može, hvala vama.